to bi onda značilo ponoviti. Evo, u glavnicama. Na sjednici, dakle, ono što je bitno kod ovog, kod izmjena ovog zakona, to je da se uvodi dodatno red u cijelu tu problematiku. Vi vidjeli ste brojke kojom dinamikom je rastao broj stranih radnika u Hrvatskoj posljednjih nekoliko godina, sve kao posljedica povećanih zahtjeva na tržištu rada, gdje nismo uspjeli, odnosno poslodavci, zajedno sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje, nisu mogli osigurati dovoljni broj radnika iz hrvatskih državljana. Hrvatska je postala, pogotovo nakon potresa u Zagrebu, na Banovini i Karlovačkoj, Krapinsko-zagorskoj, Zagrebačkoj županiji, jedno veliko gradilište. Tu se povećao broj potrebnih radnika koji su došli iz trećih zemalja. Dakle, nije realno da dolaze iz članica Europske unije. Mi imamo mogućnost platiti 15% kao nacionalno učešće ili odustati od 75%. Mislim da to nije realno, da nije racionalno, kad budete, ako budete malo ulazili u te stavke našeg proračuna, naćete da je sve zapravo za podizanje standarda usluge koju Ministarstvo unutarnjih poslova, odnosno Hrvatska policija, da je hrvatskim građanima.